svaki dan u novinama čitamo, na televiziji gledamo kako nam ljekari odlaze, zabrinuto se pitamo ko će nas liječiti i ostalo. U isto vrijeme zdravstvene institucije nemaju mogućnosti primati nove kolege u radni odnos iz prostog razloga što su to budžetske organizacije koje su na taj način blokirane i vezane su im ruke. Mislim da smo na ovaj način našli rješenje da na godinu dana premostimo ovaj problem, da evo u saradnji javne ustanove i služba zapošljavanja kantona Sarajevo, koja je normalno u principu istureno odjeljenje vlade kantona Sarajevo na terenu, provodimo politiku kantona, jel? Da pomognemo zdravstvenim organizacijama, zdravstvenim ustanovama da 12 mjeseci prebrode problem koji imaju i da u principu im pomognemo da u tih 12 mjeseci nađu rješenje dugoročno za upošljavanje većeg broja kadra, odnosno dovoljnog broja kadra u ovoj oblasti. U ovom programu sudjeluje i bit će potpisani ugovori sa 8 javnih zdravstvenih ustanova i 2 privatne, dakle sa svim onim ustanovama koje su aplicirale na ovaj program i dostavile urednu dokumentaciju da ispunjavaju za to uvjete. Najveći broj ljekara će biti raspoređen u Dom zdravlja kantona Sarajevo, zato što je Dom zdravlja i najveća ustanova čiji osnivač isključivo kanton Sarajevo, i nisu dobili onoliki broj koliko su tražili u svojoj aplikaciji. Tražili su 60, a dobit će 43. Nastojali smo da od ovih 70 ljekara pokušamo rasporediti ravnomjerno na sve ustanove. Neki od ljekara koji su mladi, isto tako ljekari, i radili su od 2 do 3 godine, dobili su specijalizaciju, upravo na ta mjesta će doći ovi mladi ljekari koji će biti nosioci posla. A ondje gdje je nedostatak timova, pogotovo timova porodične medicine, primarne zdravstvene zaštite, preuzet će upravo ovi doktori koji su završili prije možda godinu dana ili pola godine ili 2 godine. U svakom slučaju nosit će odgovornost, imaju pravo, i ja do sad ovo mlade ljekara što vidim na radnim mjestima, pokazalo su da su to stvarno kvalitetni kadrovi i sigurno i zato je potražnja na zapadu za njima zbog njihovog kvaliteta i njihovog načina školovanja ovdje u Bosni i Hercegovini, pogotovo u Univerzitetu u Sarajevu.